U ovom vremenu protesta poljoprivrednika, njihovog natezanja sa vlastima i borbe oko poticaja, čini se da smo zaboravili šta nas to čeka sutra u proizvodnji hrane. Na koji način naši poljoprivredni proizvođači mogu van granica Bosne i Hercegovine? Ko to mogu biti uspješni nositelji i integratori poljoprivredne proizvodnje? Zaboravili smo ulogu zemljoradničkih zadruga, bar onih dobro organizovanih. Zemljoradnička zadruga Gračanka davno je prešla općinske i entitetske granice i već uveliko sa svojim kooperantima radi na certificiranoj proizvodnji zdrave hrane. Zemljoradnička zadruga Gračanka iz Gračanice i ove godine, kao u ostalom i ranijih godina, ostaje glavni nositelj svih aktivnosti u oblasti poljoprivredne proizvodnje. I ove godine Gračanka će organizovati značajnu proizvodnju sa velikim brojem svojih kooperanata, prateći ih u svim segmentima proizvodnje, od sijanja do plasmana gotovih proizvoda. Ove godine Gračanka će imati na raspolaganju i vlastitu hladnjaču i višestruko uvećan plasman poljoprivrednih proizvoda, naročito svježe šljive, na tržište zemalja Evropske unije. Zemljoradnička zadruga Gračanka već 30 godina, upravo ove godine slavi obljetnicu, znači 30 godina proizvodnje povrća, uglavnom za industrijsku preradu, a dijelom i za svježu potrošnju. Vrlo važan artikal koji zauzima preko 50% naše proizvodnje povrća je krastavac kornišon, koji smo uz ostalo povrće uglavnom prodavali na domaće tržište. Mi smo i ranije razmišljali da ne je potreban neki rasadni kapacitet hladnjača sa prostorima za marketinšku pripremu našeg povrća i nismo donijeli odluku do 2011. kad nam se nešto desilo, kad su imali otežani plasman i također još više otežanu naplatu. I sve to skupa moglo ugroziti našu proizvodnju. Tada, konačno, znači trebalo da se to desi, da konačno donesemo odluku da nam je potreban jedan prostor za marketinšku pripremu, čuvanje i hlađenje našeg povrća, sa dodajem i voće, jer isti kapacitet će služiti i za marketinšku pripremu i čuvanje voća. Mi smo napravili ovaj kapacitet, ovu našu hladnjaču kapaciteta 300 tona, to su tri rasadne komore. Glavni zadatak je marketinška priprema i prodaja dva proizvoda, to je pomenuti krastavac kornišon i šljiva, također tradicionalno značajan proizvod za domaće i inostrano tržište. Znači, cilj je pripremiti, znači otkupiti, doraditi, sortirati, podhladiti na odgovarajuću temperaturu, to je +4, i takav proizvod se može puno lakše prodati i uz bolju cijenu i na domaće i inostrano tržište. Nama je cilj da li sami ili u suradnji sa sličnim kompanijama izvesti u Europsku uniju, što smo prošle godine uradili i bez našeg naše hladnjače. Također, ovdje će se vršiti priprema ostalog povrća i voća za domaće tržište i mi već imamo jednu viziju kako će ta hladnjača izgledati za budući 5 godina uz moguća proširenja. Cilj je da mi tu napravimo jedno pakiranje, konfekciju ili kako već da kažemo, pakiranje, jedna mala, znači u mala pakovanja, i cilj nam je osvojiti tržište hipermarketa
koji će u budućnosti sve više zauzimati tržišnog udjela voća i povrća u Bosni i Hercegovini. To je ono što se dešava i vani. Trenutno oni još nemaju neki veći značajan efekat, ali on iz godine u godinu, taj tržni udio se znatno povećava. Sistem poticaja, stabilnost domaćih prerađivačkih kapaciteta i nepoznanice vezane za ulazak Hrvatske u Evropsku uniju i dalje su najveći problemi sa kojima će se suočavati domaći proizvođači hrane, pa samim tim i Gračanka.